Ana, Ana, vem, vem, vem. Sete pra lá. Ana, Ana, Ana. Ana. Auto. Stari imaju priča da sam letio. Ana, vidi, ha? Gdje je avion? Gdje je avion? Nijemo nigodno vozio se. Ha? Nijemo nigodno vozio se. Gdje? Gdje je avion? Gdje je avion? Uštepeo malo kopic. Si mu borda ni nerda. Ja nam borio avion. Anakam çiftim. Geldin miydin uşağım?